Zahvaljen Isus i Marija. Dobrodošli u još jednu emisiju Razlog nade. Danas ćemo čuti odlomak iz Evanđelja po Ivanu. Bijaše svadba u Kani Galilejskoj. Bila ondje Isusova majka. Na svadbu bijaše pozvan Isus i njegovi učenici. Kad ponesta vina, Isusu će njegova majka. Vina nemaju. Kaže joj Isus, ženo, što ja imam s tobom? Još nije došao moj čas. Na to će njegova mati poslužiteljima. Što god vam rekne, učinite. Abijaše ondje židovima za čišćenje 6 kamenih posuda od po 2 do 3 mjere. Kaže Isus poslužiteljima, napunite posude vodom i napune ih do vrha. Tada im reče, zagrabite sada i nosite ravnatelju stola. Oni odnesu. Kad okusi vodu što posta vinom, a nije znao odakle, a znale su sluge koje zagrabiše vodu, ravnatelj stola pozove zaručnika i kaže mu, svaki čovjek stavlja na stol najprije dobro vino, a kad se ponapiju gore. Ti si čuvao dobro vino sve do sada. Tako u Kani Galilejskoj učini Isus prvo znamenje i objavi svoju slavu, te povjerovaše u njega njegovi učenici. Nakon toga siđe sa svojom majkom, s braćom i sa svojim učenicima u Kafarnaum. Ondje ostadoše nekoliko dana. U ovom odlomku iz Evanđelja po Ivanu čuli smo kako Isus odgovara svojoj majci i u tom odgovoru kaže još nije došao moj čas. Taj čas o kojem Ivan piše više puta se spominje u njegovom Evanđelju. I to je jako važna stvar između ostaloga u Ivanovom Evanđelju. Isus dakle čeka svoj čas. Isusov čas je zapravo smrt na križu i uskrsnuće od mrtvih. Taj čas, Kristov čas, je vrijeme u kojem izvršava zadaću koju je dobio od Oca, a to je spasenje svijeta. Na križu, dakle, biva poražen grijeh. A u uskrsnuću, posljedica grijeha, dakle, smrt čovjeka i pad čitavog stvorenja. Kristo ponovno uzdiže u sebi. I sada događa se jedno čudo u toj Kani Galilejskoj. Na zagovor blažene djevice Marije i povjerenja kojeg su imali ti poslužnici. Jer piše u Evanđelju, čuli smo malo prije, i oni zagrabiše vodu. Dakle, nisu zagrabili vino, zagrabili su vodu koja posta vinom. Dakle, vidimo i kod njih jedno povjerenje u Isusa Krista. Isus čini jedno čudo i što se događa? Čuli smo i povjerovaše njegovi učenici. Dakle, Isus čini čudo jer priprema svoje učenike za njegov čas. Dakle, za čas Isusa Krista. I sad, zanimljiva je stvar u tom Isusovom životu, da Sotona, kad ide napastovati Isusa, pokušava ga navući da napravi grijeh. Pretvori kamen u kruh, pokloni mi se, daću ti sva kraljevstva svijeta i ako si sin Boži, baci se sa hrama. To je vrlo zanimljiva stvar, da on nije pokušao uvjeriti ni svećenstvo, ni farizeje, ni saduceje, ni herodovce, pa na kraju niti Pilata. Ajmo biti milosrdni prema tom čovjeku. Ajmo pokušati biti dobri s njime, pa ga nekako zasjeniti, da ne dođe do te smrti. Jer ako neće doći do Kristove smrti, neće doći do uskrsnuća mrtvih, đavao ne bira tako nešto, nego pokušava Isusa navući na grijeh. I tako želi zaustaviti Božji plan otkupljenja čovjeka i svega stvorenja.
Zato je taj čas izuzetan važan u evanđelju, u Ivanovom evanđelju. I sada, ako uzmemo tu stvarnost, onda vidimo da je Isus u sebi, dakle, to ispovijeda naša vjera, pravi Bog i pravi čovjek. Ako je Isus pravi čovjek, onda je on isti kao i mi, osim u grijehu, kao što sam već rekao, on nije počinio nijedan grijeh. Znači, to je razlika između čovještva Kristova i nas samih. U svemu ostalom, on je pravi čovjek. I Krist ima svoj čas. Međutim, mi smo isto ljudi. Dakle, svatko od nas ima svoj čas. I taj čas nitko ne može ukloniti. Mi jednostavno moramo umrijeti. Smrt je sastavni dio ljudskoga života. To zna Isus kad čini čudo i pretvara tu vodu u vino. Rekao sam već, zbog vjere učenika, priprema njih za čas u koji oni imaju doći. Kaže svetome Petru na drugome mjestu, dakle poslije uskrsnuća, ići ćeš kamo ne bih htio, dakle ići ćeš u smrt. To isto Isus želi napraviti s nama. Pripremiti nas za naš čas. Međutim, priprema za taj naš čas počinje već sada, dakle, u ovome času. Đavo nema neku osobitu dobit ako te natira na nekakav grijeh. I poslije toga se ne događa ništa. Ako mi u našem času, koji je sada u ovome trenutku doslovno, izaberemo loše, izaberemo grijeh, mi ćemo postati nesposobni za čas koji ima doći. I to će nositi svoje posljedice s kojima ćemo se onda možda moći, a možda nećemo moći nositi. U tome smislu je opasan grijeh. Jer te čini nesposobni malo po malo za ono što ima doći. A mi ne znamo što ima doći. Isto kao što učenici nisu znali što ima doći dok su bili s Isusom na svadbi u Kani Galilejskoj. Zato je vrlo važno što se događa sad u tom tvom času. Došao si s posla i trebaš posvetiti vrijeme svojoj djeci. Ti izabereš, na primjer, da odeš s prijateljima kartat. I onda sutra u svom času izabereš istu stvar ili nešto treće i tako dalje. I onda ti dijete ima 17 godina i ti shvatiš, pa ja ne poznam vlastito dijete, a ono ne pozna tebe. I vi ste otac i sin i potpuni stranci. Ili dijete ti ide na ruski, na kineski, na engleski, ne znam, na boks, 10 stvari i ti ga staviš tamo, pa ga staviš tamo, pa ga staviš tamo i u tvom času nisi mu se posvetio, ni ne vidiš da je dijete totalno premoreno, da dijete to uopće ne voli ili da dijete uopće nema sklonosti prema tome, nema darove i ne vidiš svoje dijete i maltretiraš ga. Ili s druge strane, daš mu video igrice i prođe tvoj čas bavljenja s njime, mali igra igrice, odraste, imaš socijalno nesposobnu osobu. Ili čas toga djeteta. Imaš 13 godina, 14 godina, ideš 7. i 8. razred. Tvoj čas je učenje, ti bi htio pisati neku školu. Sad je čas u kojem odlučuješ koju ćeš školu upisati. Ili ako si srednja škola, sad je čas u kojem učiš za fakultet koji ćeš upisati. Zašto?
Zašto će to odrediti smjer najvjerojatnije tvoga zaposlenja? A jako je bitno na kojem si radnom mjestu. S kakvim ljudima si okružen. Jer to odgovara tvojim sposobnostima, tvojoj sklonosti ili ne. Dođe ti muž s posla i sad bi ti htjela odmah s njime razgovarati. Je li to čas? Ili ga treba pustiti 20 minuta da odspava, da završi proces radnoga dana i onda se posvete jedno drugome? Kad je tvoj čas da se susretneš sa svojom nutrinom? Ujutro se probudiš i upališ televizor, da ne bi slučajno bila tišina. Jer u tišini bi možda mogla progovoriti savjest. A onda bi moglo možda izaći van neko moje nezadovoljstvo ili neka moja neostvarenost ili neka moja tuga za koju uopće ne znam otkud dolaze. Ako želim saznat, pa ja moram doći u kontakt s tom stvarnosti. Je li čas da upališ televiziju ili je možda čas da otvoriš Sveto pismo? Dakle, naše djelovanje je odraz stanja u kojem se nalazimo. I to je razlog zašto Sotona napada Isusa da padne u grijeh, a ne da stvori okruženje u kojem on neće biti razapet. Zato što je Isus u stanju svetosti i čovjek u stanju svetosti, sve što čini je dobro. A ako nije u stanju svetosti, ako je u stanju nekog unutarnjeg nereda, sve što čini, pa makar bilo i dobro, nema života u sebi. I to postaje problem. Zato je Sotoni važnije da Isus sagriješi nego da ne bude razapet. I sad, ako želimo raditi na našem unutarnjem stanju, koje u bitnome odlučuje o tom našem času, jer kad dođe čas da dođeš s posla, da uzmeš 20 minuta vremena odmora i trebaš se sada posvetiti svojoj djeci, to ovisi o tvojom unutarnjem kapacitetu kojega imaš. Dakle, tvoje unutarnjoj sposobnosti spremi da se susretneš sa drugom osobom. Konačnici, svojom ženom, djetetom i tako dalje. E, to znači biti u kontaktu sa svojim životom. Ako je u kontaktu sa mojim životom nešto što nije dobro, ja moram biti u neredu. I moju životnu snagu nešto uzima. I to je razlog zašto ja ne mogu se posvetiti svojoj djeci, nego bježim u nekakvu ugodu. Na primjer, odem s prijateljima kartat. I zato je nemoguće sam izgraditi sebe da u svim slojevima ljudskoga života djelujem ispravno ako nisam u kontaktu sa životom. A život nemam sam od sebe, on dolazi od Boga. Zato je jedino rješenje za naš život onaj koji to može, a to je Isus Krist. Jer on je po sebi Bog i bezgrešan čovjek, pobjedio te naše slabosti, dakle tu našu smrt, taj naš grijeh, dakle pobjedio je to naše loše stanje. I ako nismo u kontaktu, u našoj intimi, sa izvorom života u nama, ne znam od kud ćemo ga izvući. Već sam rekao, a naše djelo je odraz stanja u kojem se mi nalazimo. Pokušati živjeti bez Boga je suludo. Ne možemo sami sebe spasiti. I zato je važno, kao što je blažena djevica Marija, ona je bezgrešna, ali nam pokazuje kako se trebamo ponašati. Vina nemaju.
Dakle, Bože, daj mi da mogu biti sa svojom djecom. Kad je taj čas? Da prepoznam čas koji je danas. E sad, Marija se najprije obraća svome sinu Isusu. I pogledajmo ove sluge, ove poslužitelje. Što oni rade? Piše jasno, malo prije sam pročitao. Oni zagrabiše vodu. Zamislimo se u toj situaciji. Dođe Putin na nekakav ručak u Hrvatsku i ti si konobar. I sada ti netko kaže, dogodi situacija, nema vina, kaže uzmi onu vodu i odnesi mu je. Ti sad predsjedniku Rusije trebaš odnijeti vodu, a treba mu nositi vino. Što tu vidimo? Vidimo povjerenje slugu u Isusa Krista. Dakle, vjera je naš odgovor. Vjera je naš odgovor na stanje u kojem se nalazimo i odgovor na mogućnost stupanja sa Isusom Kristom, u odnos sa Isusom Kristom. Gdje ćemo mi tog Isusa naći? Najlakši način vam je, ja sam malo prije držao jednu knjigu u rukama, čitao sam iz Evanđelistara Evanđelje. Dakle, to vam je Sveto pismo. Sveto pismo vam je, Biblija je nastajala, ne znam točno, ja nisam bibličar, oko možda 1000 godina su ti tekstovi nastajali. I to je zapisano iskustvo možda 1000 generacija, iskustvo Boga, objave Božje koja ima svoj vrhunac u Isusu Kristu. Jedno od mjesta na kojem ćete sresti Isusa Krista, ujutro nemojte upaliti mobiteli ili ne znam što, otvori Sveto pismo. Otvori posebno Evanđelje i tamo ćeš ga naći u njegovoj riječi. Druga stvar vam je slavljenje liturgije, sakramenti. Netko se krizma, netko se ispovjeda, netko se ženi, netko se redi, netko se pričesti. Tamo se Isus nalazi. Osobna molitva. Stvari koje te raduju i koje ti donose život, koje oporavljaju tvoju nutrinu, koje pomažu tvome stanju da bude dobro, da bude aktivno, da bude živo, da bude puno želje. Ako si prošle nedjelje nakon liturgije išao sa svojom obitelji, na primjer, na Sljeme, negdje u prirodu, i bilo je dobro, pa ako je dobro, biraj to dobro. Ako si primijetio da u razgovoru sa nekim čovjekom napreduješ i to odneseš na svoje radno mjesto i stvari su bolje, dakle, biraj tog čovjeka, druži se s njime. Ne znači isključi druge. I tako u svemu. Gdje se nalazi Bog, iza toga svega vam se nalazi Bog. Dakle, izabirem to što mi pomaže da iznutra budem čist. Tražeći Isusa Krista u stvarima koje mi je On ponudio. A On mi je ponudio, On mi se ponudio, dakle, u samome sebi, u sakramentima, u zagovorima svetaca. I sad, je li to stvarno moguće? Pa moguće, vidimo, to nam pokazuje naše životno iskustvo, da stvarno neke stvari funkcioniraju dobro. Druga stvar, pokazuje povijest crkve. Kroz stoljeća imamo neke ljude koje nazivamo svecima, koji su uspjeli. Koji su uspjeli očuvati svoje srce. Ko može zanijekati djelo Majke Tereze? Dakle, to je moguće. Razlog naše nade je odnos sa Isusom. Da budemo spremni kada dođe naš čas, birajući sada ovaj trenutak dok ja govorim, upravo njega. Sad ćemo se pomoliti za to. Bože, pošalji svoga duha u naša srca. Da nas drži, čuva i hrabri u svakom poticaju. Da budemo živi, da budemo radosni i da biramo ono što je dobro.
da nas čuva od straha koji nas pokušava potjerati od onoga što nosi život, da nam ga uzme. Ili od raznih mamaca koji nam obećavaju lažni raj. Gospodine, ti si za nas umro, sjeti se svoje muke. I ona je beskrajno vrijedna. I to si učinio za nas. Zato nas kroz nju gledaj i čuvaj. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Budite dobri, tražite Isusa, pazite jedni na druge. Hvaljen Isus i Marija.